Otvorene su prijave za 4. izdanje izbora Inženjerka godine. Projekt je to kojim se predstavljaju uspješne inženjerke iz tvrtki diljem Hrvatske te potiču djevojke na karijeru u inženjerstvu. Broj mladih, posebice djevojaka u STEM području, još ne prati potrebe gospodarstva. Hrvatska s 39% žena s diplomom iz područja STEM-a premašuje prosjek Europske unije, no nerazmjer i dalje postoji. Elektrotehnika, strojarstvo, iznenađujući i računarstvo se vidi rodni stereotip i vidi se da nije još toliki postotak žena na tim studijima. Istraživanja pokazuju da djevojčice u osnovnim školama, iako su jednako dobre u STEM predmetima, rjeđe se odlučuju onda i za taj studij. Jedan od uzroka prema istraživanjima koje su provele tvrtke jest taj što djevojkama nedostaju uzori. Tako su tvrtke pokrenule inicijativu za izbor inženjerke godine. Prije 13 godina bila sam među rijetkim ženama i tada mi je stvarno falilo više inženjerki, da nekako dijelimo i taj isti način razmišljanja. Zato je i ova inicijativa Inženjerka godine jako važna, pogotovo za mlade djevojčice, djevojke, gdje možemo pokazati da stvarno žene u inženjerstvu mogu uspjeti i imamo uspješne priče. Umjetna inteligencija postaje ključni pokretač inovacija u svim sektorima. Tehnološke tvrtke smatraju važnim u to uključiti sve više mladih, posebno djevojke, jer se pokazalo da upravo mješoviti timovi prije dolaze do inovacija. Tehnološke firme su i ekonomski jako su jake, i znamo da je tu i budućnost. Kompetencije se stvaraju već u tom procesu edukacije, pa taj projekt na neki način podstiče i stvaranje tih novih kompetencija, pokazuje da mogu i žene i mijenjati svoje karijere i ako nisu bile na tom području. Potraga za inženjerkom 2026. je počela. Stručnjaci poručuju da uz još veće uključivanje žena u STEM treba aktivirati neiskorišteni potencijal kako bi se povećala baza stručnjaka koji mogu predvoditi tehnološki razvoj Hrvatske.